To je već bilo i u medijima da se da je posljednja pošiljka čelične konstrukcije došla ovdje na gradilište i da će negdje kako sada stvari stoje do kraja 8. mjeseca biti spojen hrvatski teritorij, tako da će konstrukcija u cijelosti spojen. Nakon toga idu gradnje pripreme bolničkog zastora, asfaltiranja i to su sve ide jednom dinamikom i naravno izražavam zadovoljstvo i sa izvođačem, naravno i sa investitorom Hrvatskim cestama koji čine sve i usprkos koroni da smo došli u ovu fazu, da smo zaista u vrhuncu izvedbe cijelog projekta, ne samo ostalo i usprkos cesta. Što se tiče ostalih dionica, faze 2 koji izvodi austrijski Štrabak, predviđeno je da će radovi biti gotovi jednostavno 7 mjeseca, kako su sada stvari stoje, će biti nešto prije gotovo, ali evo, pustimo da se stvari razvijaju povoljno kao i do sada. Može li se očekivati da se, dok se ovo dvorište Brijesta ne bude završeno, da se preko mosta puste samo osobni automobili, hoće li se... Ima, ovaj čvor Brijesta je također nešto što je evo pred ugovaranjem. Rok je da to bude završeno negdje u 3. mjesecu sljedeće godine, tako da postoji ta varijanta da se nešto prije pusti u pogon, ali pustimo ovaj da to sve skupa, kažem, teče jednim pozitivnim, zaista pozitivnom dinamikom. Vidjet ćemo i tu varijantu, svakodnevno ćemo o njoj raspraviti.